Kandidatkinja za predsjednicu Crne Gore i prijateljica Bosne i Hercegovine Draginja Vuksanović-Stanković boravila je u Sarajevu na poziv gradonačelnice Benjamine Karić. Potencijalna crnogorska predsjednica održala je niz sastanaka sa domaćim zvaničnicima, između ostalog i sa članom predsjedništva Denisom Bećirovićem. Time su tradicionalno dobri odnosi Bosne i Hercegovine i Crne Gore još jednom potvrđeni i dodatno ojačani. Vuksanović je svoju službenu posjetu Sarajevu jutros započela dolaskom u parlament Bosne i Hercegovine, gdje je dočekao šef kluba poslanika SDP-a istog, Saša Magazinović. Nakon polusatnog razgovora, Magazinović je biranim riječima govorio o kandidatkinji za predsjednicu Crne Gore te njihovim zajedničkim ciljevima. Neko ko stoji na braniku odbrane evropskih vrijednosti ne samo u Crnoj Gori, nego i na čitavom Balkanu. Borba protiv neofašističkih pojava i umivenih radikala koji pokušavaju politike 90-ih ustoličiti kao politike 21. vijeka je nešto oko čega se svi trebamo okupiti i meni je izuzetno zadovoljstvo što mogu reći da sam u istoj koloni sa Draginjom kada su u pitanju ove aktivnosti. Nakon obilaska parlamenta u društvu Magazinovića, Vuksanović je svoju posjetu nastavila odlaskom u predsjedništvo Bosne i Hercegovine, gdje je ugostio predsjedavajući Denis Bećirović. Boravak u zgradi predsjedništva je trajao sat vremena, a zatim se zaputila u vijećnicu te se sastala sa gradonačelnicom Sarajeva Benjaminom Karić. Sigurna sam da će Crna Gora sa pobjedom gospođe Draginje dobiti mnogo. Odnosi između Bosne i Hercegovine i Crne Gore mogu biti samo još bolji. Mi posebno cijenimo to što je gospođa Draginja bila ovdje i prošlog 11. jula. Došla je sa svojom delegacijom, odala počast žrtvama, bila je u Potočarima i to mi zaista nikada ne zaboravljamo, posebno jer njena emocija, njeno poštenje i iskrenost ne dolazi samo tokom predizborne kampanje. Vuksanović nije krila zadovoljstvo povodom dolaska u glavni grad Bosne i Hercegovine. Istakla je važnost očuvanja odnosa dvije prijateljske države, te opisala kako su protekli njeni susreti sa BH zvaničnicima, ali i objasnila koji su to koraci ključni za budućnost obje države. Razgovarali smo o jednoj prijateljskoj i sadašnjoj atmosferi, odnosima Crna Gora i BH kao dvije prijateljske i susjedne države. I ono što smo zajednički ocijenili jeste da je vrlo važno da i Crna Gora i Bosna i Hercegovina što prije uđu u Evropsku uniju, postanu dio evropskih porodica, jer je to vrlo važno kako za razvoj Crne Gore, tako i za razvoj Bosne i Hercegovine. Ono što želimo našoj prijateljskoj BH jeste što prije ulazak u NATO radi sigurnosti i radi svega onoga što predstavlja jačanje suvereniteta Bosne i Hercegovine i uopšte suvereniteta i teritorijalnog integriteta obje prijateljske države. Vuksanović je druženjem sa gradonačelnicom Sarajeva okončala svoju službenu posjetu Bosni i Hercegovini. Predsjednički izbori u Crnoj Gori, tačnije njihov prvi krug, održat će se u nedjelju 19. marta.